skladu počinje s Kristijanom Stepincom. On je bio lanski pobjednik koji je pjevao pjesmu zbog njega. Pozdravite ga velikim pljeskom. I tako to. Kristijan Stepinac, step by step. Step by step, Stepinac Kristijan. Inače, nastupao je, kako se to zove, Kristijane, dođi. To je dječja Dora naša, gdje je inače onaj naš mali pobjedio Dino. Ti si moja prva ljubav. Kristijane, kako je to bilo? Imaš ti svoj mikrofon. Imam da svoj. Sad tebi nudim, sladole, ti imaš vaniliju, ja tebi dajem čokoladu. Kristijane, dajde, udaraj malo. Pričaj, prema publici. Lako, lako za... Kako ste? Dobro, U međuvremenu si narastao, mutirao si, ali još uvijek dobro. Pa negdje pola metra sam narastao. Jel? Da. Petra, idemo mi sad najaviti. Kristijan Stepinac, zbog... Nje. Kažu mi da pitaš mi se za mene. Šajem ti sam Ponekada u mislima donosi mi vjetrovaču miris moj glas.
kažem. Vidimo se druge godine. Evo što je estradno izobraženo dijete, sve zna. Vidimo se do godine. Uplatite na račun 321 0 3 3 6 3.